أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala milostimom gospodaru Allahu dželle šanuhu koji nam je dao još jednu mogućnost tako što nas mi je dao da progledamo ovom novom danu i dao mogućnost da se možemo pokajati i zaraditi dobrih djela, jer će jednoga dana doći sigurno dan kada nećemo se više moći ni pokajati niti raditi dobra djela. Salavat i selam neka je na Allahovog miljenika Muhammeda alejhi selam, njegovu porodicu, ehlil bejt, vjerne ashabe, sve šehide muslimanskog ummeta i dobre Božije robove s kojima je on zadovoljan ako Bog da. Amin. Rabbal alamin. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Svaki čovjek, svaki musliman i muslimanka, svaki insan na ovom svijetu gdje god da se nalazi bira sam za sebe put kojim će hoditi kroz život. Svaki čovjek bira i izabire način svoga života. Svaki čovjek bira i izabire za sebe šta će raditi u svome životu, kako će živjeti, šta su mu želje, šta su mu ciljevi. Pa je stoga i pravedno i potpuna Allahova pravda da svaki čovjek dobije ono što je zaslužio. Činjenica je da mnogi ljudi, većina ljudi ne vole da razmišljaju o smrti, ne vole da govore o smrti, iako znaju da ih to mora zadesiti, iako znaju da im to mora doći. Zato bi svaki vjernik i vjernica, musliman i muslimanka trebao u svome životu da zacrta sebi cilj, da pored toga što se bori za dunjalu, da s druge strane se bori za onaj dan kada će sresti svoga Allaha i za onaj dan kada će morati seliti sa ovog svijeta dunjaluka, kada će morati stati pred meleke ispitivače, munkira i nekira u kaburu koji budu čovjeku činili sastavnim dijelom onaj njegov prvi ispit s kojim će se susresti kako bi ga mogao, ako Bog da inšallah, onako kao što treba vjernik i vjernica položiti. S druge strane, svaki čovjek bira svoj cilj u životu. Svi oni koji žele da im cilj života bude dunjaluk, on je kratkotrajan i oni će na kraju izgubiti sve to zašto su se vezali. Muhammed alejhi selam preporučuje svim vjernicima i vjernicama da se često sjećaju smrti. Nemojmo smatrati smrt nečim što je teško istinski, nečim što je kraj potpuni života. Vidjet ćete, svaki vjernik i vjernica će uvidjeti da je u stvari smrt za vjernika i vjernicu ponovno rođenje, odnosno da je to samo prelazak u onaj stvarni, istinski život. Dunjaluk na kojem se sada nalazimo ispašće samo kao jedan san koji smo sanjali. Kao što mi navečer kada puštamo svoju dušu, kada zaspimo i pustimo svoju dušu, a ona mora da izađe, pa sanjamo snove, pa mi smo ubijeđeni da to živimo dok se ne probudimo. Tako i na ovome svijetu kada umre čovjek, kada pusti svoju dušu, onda će vidjeti stvarni život. Jer kaže u mnogim izrekama, kad čovjek umre, probudi se. Kada čovjek umre, probudi se i onda ćemo mi spominjati ovaj svijet dunjaluk kao nešto što smo sanjali. Sjećat ćemo se ovog svijeta kao onoga kao našeg sna i prepričavati ga. Zato čovjek dok još hoda na ovom svijetu, a ovaj svijet je Allah dao, kao njivu, kao jednu njivu na kojoj ćemo mi posaditi ono što ćemo požeti tamo na stvarnom svijetu, na stvarnom životu. Smrt je iznenadna. Smrt je blizu, smrt je bliža od žile kucavice na vratu, smrt je bliža od jake na vratu, nikad čovjek na nju neće biti spreman, ne mora čovjek o njoj razmišljati, misliti ona će doći će iznenada kad je čovjek najmanje bude očekivao. Zato kada zamrkneš, nemoj se nadati da ćeš osvanuti. Kada osvaneš, nemoj se nadati da ćeš zamrknuti. I na taj način ćeš svoju dušu, svoje tijelo, samog sebe sačuvati od mnogih loših djela. Kad bi čovjek u momentu kada želi da radi loše djelo, kad bi mu mogla naupast smrt u tom momentu,
i naopasti moment da će on jednog dana biti na tabutu, sigurno mnoge grijehe ljudi ne bi uradili. Nego šejtan zavarava i svakoga od nas, svakog čovjeka, pa onda mu govori da ima još života pred njim, da je pred njim čitav život, da ima još puno godina da proživi i tako dalje, ne bi li ga zavarao da se što više udalji uz uzvišenog Allaha dželešanu. Kakav je to put vjere, put Islama? Put vjere, put Islama je put sredini, put spašenih, put onih koji će raditi za ovaj svijet kao da će vječno živjeti, ali se pripremati za budući svijet kao da će sutra umrijeti. I zato budimo, znači, od onih spašenih, budimo ljudi sredini. Uzmimo mi i dunjaluka, ali moramo uzeti ahireta. I onda ne možemo izgubiti ni ovamo ni tamo. Ako se samo bude čovjek posvetio jednome, izgubit će drugo. Zato i poslanik Muhammed a.s. napominje i kaže da je Islam vjera sredine, da je Islam put sredine. Pa budimo ljudi sredine. Ne mora čovjek razmišljati o smrti, ona će njega zadesiti. Ima ljudi ne vjeruju u budući svijet, a vidi ovaj prvi svijet. Pa nek samo malo popriča sam sa sobom i njegova duša, sam sebi će odgovoriti da mora postojati drugi svijet. Jer je čovjek sastavljen od duše i tijela. Tijelo je ono što Bog govori, ono dunjalučko, ono prolazno, ono od zemlje, zemaljsko i mora proći, mora nestati. Dakle, i on je odjeća duše. Nismo mi naše tijelo, mi smo naša duša. Ti si tvoja duša unutar tebe. Tvoja ruka pomiče se tvojom dušom. Tvoj govor je tvojom dušom. Tvoj hod je tvojom dušom. Naše tijelo je samo odjeća duši. I zato duša nastavlja da živi, ona ne umiri. I to će svako od nas vidjeti. To će se svako uvjeriti kada dođe smrtni čas. A ljude plaši smrt prirodno na ovome svijetu dunjaluku, zato što se mnogi ljudi vezuju samo za dunjalu. Pa onda, ne bi želio nikad ni da se rastane sa svojim najbližnijim, ne bi nikad ni da se rastane s svojom porodicom, ne bi nikad, ni da ostavi svoj metak, ne bi nikad ni da okusi smrt, ni da okusi bolest, a zna da sve to mora okusiti. Zato navakat, na vrijeme sami sa sobom popričajmo, sami sebe zato pripremimo, da bi nam bio bolji i lakši dan kada moramo to okusiti. Koliko god ti o tom ne misli, koliko god ti se za to ne pripremio, koliko god ti o tome ne želio razmišljati, ima dan, sekunda, minuta, sat, vrijeme, mjesto i način kada moramo broditi i seliti Allahu dželešanu. Zato radimo djela koja će ostati iza nas. A puno je djela koja će ostati iza nas i od kojih ćemo imati koristi i poslije smrti. Život prolazi, on mora proći. Kratak je, ja imam običaj reći, da čovjek u životu koji spava samo 8 sati svaki dan, trećinu života prespava. Mi kažemo, čovjek kaže ima 60 godina, 20 godina je spavao. Ako je po 8 sati samo spavao svaki dan, 20 godina je spavao ako ima 60 godina. Znači koliko god godina da imaš, trećinu najmanje odbace na spavanje. Tad te nema, nisi bio živ. Ne računaj to. I vidite koliko je život zaista kratak. I u tom kratkom periodu nama je data mogućnost da možemo izabrati. Ili ovo ili ono. Ili put Allahov ili put šejtana. Ili put dženneta ili put džehennema. Što prije to shvatimo, prije ćemo se spasiti. Što prije to u sebi salomimo, lakše će nam se biti s tim boriti. Što prije unutar sebe to razlomimo i shvatimo, lakše ćemo i ljepše posmatrati smrt, koju čovjek nijedan skoro ne voli, ne voli o njoj da priča. Jer poslanik kaže, sjećajte se često rušiteljice užitaka, uživanja. Pa su ga pitali, šta je to poslaniče rušiteljica užitaka, kaže, to je smrt. Sjećajte se često smrti. I poslanik se sjećao smrti. Vi znate poznati hadis, ja ga često spominjem, i vama sam ga često govorio, ali on tako dobar
da ga treba čovjek sebi, što kaže, zapisati negdje da mu bude na očima, da ga često podsjeća na to da bi mogao ostaviti sebi djela koja će ostati iza njega, koji će biti produžena ruka iza njega. A to je hadis u kojem Muhammed a.s. kaže sljedeće. Čovjeku posle smrti prestaju dobra djela osim u 3 slučaja. Prestaju dobra djela sa smrću osim u 3 slučaja. Ako iza sebe ostavi neki trajni hajr, trajno dobro, trajni vakuf, put, škola, džamija, voda, bilo šta, biblioteka, bilo šta što će trajati i koristiti ljudima, sve dok to posle tebe koristi ljudima, ti ko da si živ, od tog ti idu dobra djela. Od tog ti idu dobra djela. Spominjali smo i sadnica, kalem, kad zasadi čovjek. Sve od toga čovjeku posle idu dobra djela. I to su investicije koje čovjek investira za život, kada njega ne bude ovdje. Drugi način, kad ne prestaju dobra djela, ako iza sebe ostavi dobru, poučnu knjigu, pa dok ljudi koriste se tom knjigom, dobrom, poučnom, i dolaze mu dobra djela. I treći način je, ako iza sebe ostavi dobro odgojenu dijete, koji će Allaha moliti za njega, činiti hajrate za njega i činiti dove za njega. Dakle, dok smo na ovome svijetu, dok još hodamo, dok je duša u nama, dok još nije se rastavila duša od tijela, imamo mogućnost prije svega da se pokajemo, a to je prva stepenica, drugo, da promijenimo svoj način života, treće, da ono što smo radili loše odbacimo, četvrto, da često mislimo o smrti, mislimo o njoj jer mora doći, voljeli je, ne voljeli, i peto, da uradimo što više trajnih hajrova, trajnih dobara od kojih ćemo imati koristi, koji će ostati kao produžene ruke posle nas. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanu da učini da budemo od onih istinskih vjernika i vjernica koji će se radovati i biti radosni kad budemo išli Allahu dok budu drugi oko nas plakali. Da budemo radosni onog dana kad budu drugi oko nas plakali, kad nas budu ispraćali, a da mi tada budemo radosni ako Bog da. Amin. Ja rabbel alemin. Salamu alaikum.